怎么着？Pa idemo na akciju koja bi nas trebala podsjetiti pre svega da zemlju nismo naslijedili od djedova, već posudili od unuka. Aktivnosti tijekom Petrinjskog zelenog tjedna koji bi trebao biti od 22.4. pa do 26. Kao što znamo, 22.4. je dan planeta Zemlje. I smatra da povodom obilježavanja Dana planete i najveće globalne akcije je upravo zelena čistka. Jedan dan za čisti okoliš bi po nama bila velika stvar da se svi skupa dobro organiziramo i da ta akcija bude prije svega u značaju čuvanja našeg okoliša u gradu Petrinji. Značaja da svega na trgovačka poduzeća, na ustanove, na dječje vrtiće, na škole, da taj zeleni tjedan obilježimo i neka taj zeleni tjedan za grad Petrinju bude tjedan ne samo za ovu godinu, nego za sve godine koje dolaze pred nama. Svjesni smo teške situacije u gradu Petrinji, ali znamo da uvijek ima vremena za sebe, kako god možemo urediti i organizirati svoje vlastito dvorište, tako moramo gledati i grad Petrinju. Zato ova aktivnost sa svima nama zajedno mora dati snažnu poruku. Poruku prije svega kao edukativni pristup danas, sutra, što ćemo kroz komunalno poduzeće uspjeti i organizirati da jedan standard čišćenja, izbrinjavanja otpada bude na jednoj višoj razini kroz više, ajmo reći, sortirnica koje bi pokazale da i djeca u vrtiću bi trebala proći edukaciju, a s druge strane, pošto je Dan planeta, smatram da trebamo odraditi tako da najmanje nekih 10.000 stabljika, cvijeća, raznovrsnih ruža na području koje je u gradu Petrinji, a dobili smo upravo kapitalne investicije koje su prošle kroz grad Petrinju, kroz zaobilaznicu, kroz Gubčevu, kroz Radićevu, koja sad malo postaje, ja bih rekao, nedevastirana u onom smislu infrastrukture, jer to je investicija reda veličine do gora 50 milijuna kuna. Ona sad mora dobiti sadržaj zelenila, ona mora sad dobiti sadržaj ljepote i neka taj tjedan bude tjedan aktivnosti. Nemilosrdna poplava ostavila na lijevo i desno se smeće, papirić, sve ostalo i neka pokrenemo upravo aktivnost grad bez jednog papirića, grad puno ljepši sa svojim izgledom. Nijedan otok, onaj koji je trokut od ulaza sa strane Bresta prema Selištu, treba biti zasađen i u funkciji ljepote grada i svakog slučajnog prolaznika da se lijepo osjeća. To vrijedi od ulaza strane Mošćenice gdje tamo isto aktivno i tradicionalno sam trg. S druge strane imamo zaobilaznicu gdje imamo ružne panoje. Ružne panoje su ispred Pigika. Tu isto mora doći, znači, sadržaj i cvijeća i ruža. I ono kada ulazimo u samu Gubčevu, lijeva i desna strana koja ima livičnjake i prostor za neke nove nasade, za neke nove biljke, u tom tjednu se trebaju zasaditi. Grad je spreman sufinancirati taj dio sa projektom 10.000 nekih cvjetova za 20.000 kuna i neka to budu na ulazu petrinjske staze koje će biti posute ne samo cvijećem, nego lijepim izgledom i dobrodošlicom grada Petrinje. Zato u taj tjedan pozivam sve građane, sve ustanove, a sve ustanove će dobiti i zadatak mene kao gradonačelnika kako i na koji način se budemo operativno organizirali ovaj tjedan. Danas smo ovdje kod, ajmo reći, jedne akcije koja se pokreće na razini komunalca. Tu je direktor, on će taj dio posla
pripremiti i odraditi i biti, da ne kažem, glavni nositelj hodograma svega tih aktivnosti. Pa bi ja volio da on možda kaže par riječi oko ovog svega što se i danas pokreće vezano za ovaj globalni otpad.